Pozdrav Štit. Ovo je stara škola u Bilogorskoj kapeli. Šteta to što ta stara građevina stoji napuštena. Još ima i staru peć, sve unutra puno muha. Otvoreni prozori su, otvorena su vrata, sve je rastvoreno. Kolike generacije su ovuda prošle? Evo, ja sam se dao truda da stara škola ne padne u zaborav. Stare generacije se mogu sjetiti kako su ovdje pohađali osnovnu školu. Pozdrav Štit.